Osijeku održan poslovni forum i sastanak predsjednika vlada zemalja Srednje i Istočne Europe i Kine. Kinezi poručili kako žele intenzivirati suradnju. Potpisan niz sporazuma između kineskih i hrvatskih tvrtki. Ipak bez peripetija, grad otkupio dionice UTD Raguza za nešto manje od 17 milijuna kuna. Na licitaciji nije bilo drugih ponuditelja. Nositelj liste HNS-a iz Dubrovnika poručio kako očekuju jedan mandat u Europskom parlamentu. Dubrovački ogranak ove stranke navodno napuštaju članovi i prelaze u Dubrovačku stranku Željka Raguža. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Dubrovačke televizije. Suradnja Kine i Hrvatske sve je jača. Summit Kina plus 16 u Dubrovnik je doveo premijere ukupno 17 zemalja, a u središtu zbivanja bila su buduća ulaganja i suradnja na svim razinama. Da ovakva platforma svakako privlači ostale države, pokazuje i činjenica kako je na sastanku bio i grčki premijer Aleksis Tsipras. Na marginama osmog sastanka na vrhu zemalja Srednje i Istočne Europe i Kine održan je poslovni forum. Hrvatski premijer Andrej Plenković bio je u ulozi domaćina, te je dočekao ostale predsjednike vlada. Poslovni forum s nazivom Otvorenošću, inovacijom i partnerstvom gradimo nove mostove, namijenjen je gospodarstvenicima. U Dubrovnik je ovom prigodom došlo oko 1000 stručnjaka koji su imali priliku razmijeniti iskustva i ideje na više razina, a po mogućnosti isklopiti nove poslovne dogovore. Ovo je velika prilika i mogućnost za Hrvatsku, ali također i za gospodarstvenike. Na ovom forumu bit će prisutno više od 100 hrvatskih tvrtki, sve ukupno negdje oko 350 tvrtki iz 16 zemalja istočne i središnje Europe i naravno Kine. Veliko je zadovoljstvo biti danas u Dubrovniku, biti danas u Hrvatskoj, vidjeti rekordni broj sudionika ikada u formatu suradnje Kina plus 16. Svi mi okupljeni danas i ovdje potvrđujemo kako je započelo novo poglavlje gospodarske suradnje s Kinom. Ispisujemo ga sa zajedničkim ciljem. Gradimo i razvijamo gospodarske odnose strpljivo i s povjerenjem na dobrobit svih naših poduzetnika. Premijer Andrej Plenković iskazao je zadovoljstvo što se ovako važan događaj održava u Dubrovniku, a smatra da se okupljanjem premijera stvara pozitivna atmosfera, pogotovo što se tiče ulaganja. Kina je danas najbolji partner u trgovini za sva ostala vodeća gospodarstva u svijetu. To je drugo najveće tržište za izvoz proizvoda iz Europske unije, a prvo za uvoz. Hrvatska je jedna od 25 vodećih turističkih destinacija u svijetu koju godišnje posjeti oko 20 milijuna ljudi i zato vidimo veliki potencijal na kineskom tržištu. Izvoz europskih proizvoda u Kinu u posljednjih 10 godina uvećan čak 5 puta, istaknuo je Plenković, a njegov kineski kolega jasno je rekao kako su vrata njegove države širom otvorena za buduće suradnje. Zainteresirani smo za povezivanje naših gospodarstava. Otvara se sve više tvrtki, a u Hrvatskoj vidimo veliki potencijal. Naša su tržišta različita, no mi smo u Kini prilagodili poreze i nastavit ćemo to raditi kako bismo se prilagodili tržištu. Nakon poslovnog foruma održana je plenarna sjednica u okviru samita Kina plus 16, nakon čega su potpisani bilateralni sporazumi. Riječ je o ugovorima između kineskih i hrvatskih tvrtki, a tiču se ulaganja u sportsku i prometnu infrastrukturu, mobilnosti studenata, a planirano i otvaranje muzeja iluzije u Šangaju. Hrvatski, bugarski i kineski premijer otkrili su plaketu kao simbol platforme za suradnju uspostavljene na prošlogodišnjem sastanku u Sofiji. Sastanku u Dubrovniku prisustvovao je i grčki premijer Aleksis Tsipras, što znači da bi se samit u budućnosti mogao zvati Kina plus 17. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković osvrnuo se jučer prilikom obilaska radova na Pelješkom mostu i na projekt brze ceste Zračna luka Dubrovnik. Butković je istaknuo kako će se cesta projektirati na način koji će omogućiti i širenje. Rješavamo mi problem tog pitanja. Mi ćemo nju projektirati kao brzu cestu 2 plus 2. Samo će se izvoditi u prvoj fazi zbog koštanja investicije. Će se graditi prva faza gdje će biti 1 plus 1, opet brza cesta.
s mogućnosti sutra da se napravi i drugi trak. Ona će se tako projektirati. Gledajte, moramo biti realni. Mi danas gradimo puno infrastrukturnih projekata. Mogućnosti i proračun Republike Hrvatske su oskudne. Ok, ali najjužnija županija je definitivno. Uvijek tražimo evropsko financiranje i prilagođavamo projekt da ga što prije krenemo u gradnju. Tako će biti i sa brzom cestom. Grad Dubrovnik otkupio je danas paket dionica UTD Raguze na licitaciji na kojoj je bio i jedini ponuditelj. Danas u 14 sati u prostorijama Ministarstva državne imovine održana je licitacija za paket dionica UTD Raguze. Dionice je otkupio grad Dubrovnik i to za početni iznos od nešto manje od 17 milijuna kuna, čime je osiguran i vlasnički udio od 53%. Ovim smo pokazali kako bez puno buke znamo kako ostvariti projekte od interesa za grad. Zadovoljni smo što su ove vrijedne nekretnine ponovno u vlasništvu grada Dubrovnika i siguran sam da ćemo znati gospodariti s njima u najboljem interesu za grad. Rasprava o ovom predmetu vodila se i na zadnjoj sjednici gradskog vijeća, a inicijativu gradonačelnika da se dionice kupe uvelike je podupirao i predsjednik Marko Potrebica. Drago mi je da je grad kupio dionice i svakako bi čestitao gradonačelniku koji je prvo predložio točku na gradsko vijeće, nakon toga tu odluku proveo, dok su neki sumjali i čudili se, gradonačelnik u ime grada napravio dobar posao. Grad na javnoj dražbi nije imao protukandidata, iako je jamčevinu uplatila i tvrtka Excel za nekretnine, koja s gradom već vodi spor oko žičare. Da je nekim slučajem dionice otkupio netko drugi, Potrebica ističe, poruka je jasna. Ja sam snažno zagovarao kupnju te dvije vrijedne nekretnine jer mi je bilo zaista nejasno kako je netko tako kratkovidan i ne vidi da upravljajući primjerenom prostorom Dubravke upravljate platovom Pila na svoj vrstan način. Tako da je to jedna jako dobra odluka. Naravno, ne bi se dogodilo ništa, ali svakako ja sam tada na gradskom vijeću rekao, a i gradonačelnik je isto rekao, to je da mi upravljamo javnim površinama i da onaj ko se natječe s gradom Dubrovnikom neće dobiti javnu površinu, jer ono što je strateški interes grada je uvijek iznad privatnog interesa. U prostorima u vlasništvu UTD Raguze su poznati restorani, a ta namjena nastavit će se, čini se, i dalje. On je za sada prostor koji ostvariva prihod. Treba naravno vidjeti sa UTD Raguzom, sad kad smo većinski vlasnici, što će biti s obzirom na povijesno nasljeđe i trenutno stanje. To su prostori koji rade, donose profit i kad mi to damo na natječaj, vidjet ćete se da se za koju godinu ova investicija sama o sebe vratiti. Atraktivna i što više strateška lokacija dvaju objekata s kojima gospodari UTD Raguza zasigurno je najveći dokaz važnosti i logičnosti kupnje ovog paketa dionica. U prostorijama Dubrovačkog HNS-a predstavljene su smjernice u susret izborima za Europski parlament. Nositelj liste Matija Posavec hrabro je najavio osvajanje jednog mandata. Izbori za Europski parlament će se održati 26. svibnja, a HNS kroz svoju kampanju želi predstaviti nove ljude, nova lica koja bi trebala donijeti uspjeh stranci. Kad govorimo o novim ljudima, onda govorimo o ljudima koji su izuzetno uspješni u svojim lokalnim sredinama, možda nedovoljno nacionalno prepoznatljivi, ali ljudi koji zastupaju vrijednosti svog zavičaja, vrijednosti svog kraja i koji su ostavili jedan kvalitetni trag i spremni su za nacionalnu i za europsku razinu. Kao jedno od novih lica istaknuo je predsjednicu Dubrovačkog ogranka stranke Natašu Gabričević, za koju je rekao kako je iznimno uspješna. Koja ima jedan vrhunski potencijal da sve one vrijednosti koje zastupa u životu, koje zastupa na svom poslu, da unese i na političku scenu Dubrovnika, Dubrovačko-neretvanske županije i Republike Hrvatske. I snažna podrška ide upravo njoj i ide ekipi mladih, vrijednih, sposobnih ljudi. Gabričević je kazala kako će se u Dubrovniku kroz kampanju staviti naglasak na kreativne industrije i zaštitu okoliša, ali i dodala kako će se HNS ulaskom u Europski parlament zalagati za smanjenje poreza. Primjera radi, digitalni porez, porez na robotiku i automatizaciju rada, porez na bankovne usluge, odnosno na financijske usluge. HNS kao stranka je uvijek protiv uvođenja novih nameta na građane i tako će ostati dalje. Na listi broj 11 Gabričević zauzima 6. mjesto, a očekuje uspjeh na nadolazećim izborima. Računam na dosta glasova za listu HNS-a. Otvoreno govoreći, svima je jasno da sam ja jako kratko u politici. Nisam sigurna koliko sam prepoznatljiva u tom smislu, ali vjerujem da rezultati kako mog dosadašnjeg rada, tako i HNS-a na dubrovačkom području su vrlo prepoznatljivi.
tako da očekujem da će Dubrovnik polučiti jako dobar rezultat. U slučaju osvajanja mandata Posavec istaknuo kako će u Europski parlament ići ili on kao nositelj liste ili osoba koja bude imala najviše preferencijalnih glasova. Dubrovačkom političkom scenom kruže priče kako je dio članova HNS-a napustio tu stranku i učlanio se u Dustru Željka Raguža. Provjerili smo što na to kaže prvi čovjek Dubrovačke stranke, ali i predsjednica Dubrovačkog ogranka HNS-a. Broj članova Dubrovačkog ogranka Hrvatske narodne stranke smanjio se nakon njihove koalicije s HDZ-om na nacionalnoj razini. Dok je nakon odlaska Andra Vlahušića stranku vodio Miho Obradović, nedavno i on zamijenjen Natašom Gabričević, koja ističe kako stanje u stranci uvijek može biti bolje. Nisam nikad zadovoljna radom ni na poslu ni u stranci, znači uvijek može bolje i to je još jedan izazov ispred nas. Konsolidirali se jesmo, bilo je kriza kao što ih ima u svim strankama i općenito u životu i uvijek se može bolje, to je definitivno. Po kuloarima su posljednje vrijeme mogu čuti priče kako je jedan dio članova napustio HNS, te se većina njih uključila u Dubrovačku stranku. Takve informacije Nataša Gabričević nema. Već sam u više navrata u javnosti iznijela podatak da je nakon 2017. odnosno nakon nacionalne koalicije došlo do određenog broja izlazaka članova iz HNS-a, međutim to definitivno nisu bile neke veće brojke. Mislim da je to nešto prirodno, ako je došlo do toga, došlo je u manjem broju i ne mislim da je neko od značajnijih imena i aktivnijih imena iz stranke napustio stranku u proteklom razdoblju, ovom kraćem. Informacije o prelasku članova iz HNS-a u Dustru nije mogao potvrditi ni Željko Raguž, no kaže toga ne bi čudilo. Pa kod nas stalno dolaze novi članovi, a ja ih ne pitam za njihovu povijest. Prelasci u Dubrovačku stranku, po riječima njenog predsjednika, očito su normalna stvar. A gdje su ti članovi bili prije, Raguž ističe, njega ne zanima. Mi smo stranka koja nema svjetonazora. Prošlo je vrijeme kada se dijelili na lijeve, na desne, na ustaše i partizane. Kod nas su da imaju čistu prošlost i onda su dobro došli u Dustru. Iako se uklope brzo u tim, ako imaju neke kvalitetne ideje za građane i za grad Dubrovnik, onda su u našem timu dobro došli. U Dubrovačku stranku već su prije navodno prešle sestre Katarina i Mateja Zarač, koje su bile veoma aktivne u HNS-u za vrijeme posljednje kampanje za lokalne izbore. Iz vodovoda Dubrovnik stigla je obavijest kako je pregledom terena utvrđeno da je mutnoća vode na izvorištu Palate unutar dozvoljenih vrijednosti, te je za piće. Ipak na području Gornjih Sela i otoka Šipana mutnoća vode u vodovodnoj mreži je iznad dozvoljenih vrijednosti, pa je vodovod u suradnji s dubrovačkim vatrogascima i za danas osigurao opskrbu pitkom vodom. Kontrola i dezinfekcija provode se redovito, a o svim promjenama vodovod će pravodobno obavijestiti javnost. Korisnici Centra za rehabilitaciju Josipovac i ove su se godine vrijedno pripremali za Uskrs. Više u informativnom bloku vijesti. Temeljem potpisanog memoranduma o razumijevanju u vezi projekta Sigurna turistička sezona, šestoro korejskih policijskih službenika ovo će ljeto biti prisutno u Hrvatskoj, od čega će njih dvoje biti u Dubrovniku. Republika Koreja je već 19. država, odnosno 21. policijska organizacija koja se pridružila projektu Sigurna turistička sezona, započetom još 2006. godine, a ujedno i druga azijska država koja sudjeluje u projektu. Na Cvjetnicu, odnosno Nedjelju muke Gospodnje, 14. travnja, dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić u 10 sati ispred zborne crkve Svetog Vlaha blagoslovit će maslinove i palmine grančice, a potom će se okupljeni vjernici u procesi uputiti prema katedrali Gospe Velike, gdje se nastavlja euharistijsko slavlje s pjevanjem muke Gospodnje. Korisnici Centra za rehabilitaciju Josipovac i ove su se godine vrijedno pripremali za Uskrs. Tako će ove subote ispred robne kuće Srđ od 8 do 13 sati pripremiti za naše sugrađane prezentaciju uskrsnih radova. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 18 sati ne propustite pogledati emisiju Kulturni razgovor u kojem gostuje doktor znanosti Mario Schlaus. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.
Škola za život, eksperimentalni je program kurikularne reforme. Kako je provesti tako da svi učenici imaju jednake prilike i da se zacrtani ciljevi ostvaruju, pitanje je koje se postavlja ovih dana. Naime, predstavljeni su rezultati istraživanja sindikata hrvatskih učitelja, koji su značajno različiti od onih Ministarstva znanosti. Po razmišljanja o ovoj temi otišli smo do osnovne škole Ivana Gundulića, u kojoj se eksperimentalni program i provodi. Kao prvi korak prema ostvarenju cilja cjelovite kurikularne reforme osmišljen je razvoj temeljnih kompetencija za cjeloživotno učenje. Iako se govorilo o uspješnosti provođenja programa, oni koji ga provode ocijenili su ga na razini Hrvatske dosta niskim ocjenama. Jedna od škola u kojoj se provodi reforma je i osnovna škola Ivana Gundulića. Učitelji ističu kako ne bi baš sve stavili u negativan kontekst. Ima puno i dobroga. Podržavaju reformu, no jedan od problema je veliki broj učenika u razredu, pa se ne može kvalitetno raditi i treba puno vremena. Mislim da su na početku bila velika očekivanja roditelja, jer se to u javnosti prikazivalo da djeca neće trebati raditi doma, da će moći sve naučiti u školi, i mislim da to je nemoguće. Djeca ne mogu sve naučiti u školi, moraju raditi i doma. Ali i još nešto. Računala koja su im obećana pa su došli, međutim to se stalno kvari, nemoguće je raditi s tim, ali mislim da je tu jedan problem, treba još djeca naučiti čitati, pisati, pa onda tablete koristiti. U fokusu je ponovno i tjelesna i zdravstvena kultura, a učitelji smatraju da je potrebno bar 3 sata tjelesnog tjedno. Smatramo da nemamo uvjete za to. Nama je potrebna još jedna dvorana cijela da bi mi mogli ovo ostvariti. Knjižnica je mjesto u kojem bi se u opuštenijoj atmosferi trebalo moći učiti, ističe školska knjižničarka, i tu pronalazi poveznicu sa Školom za život. Jedan prekrasan književni susret i ispričana anegdota pokazala se slikom koja odražava Školu za život. Malo dijete koje se penje na visoki tobogan i poriv je i tete odgojiteljice, ali ja mislim i nas učitelja, nekako i roditelja, ako iz tog aspekta pričamo, da zaustaviš, nemoj. A u stvari je poanta da ga ohrabriš da budeš tu negdje, da mu možeš pomoći, ali da dijete bude samostalno. I to je ono na čemu inzistira Škola za život. Učitelji su cijelu proteklu godinu radili i pripremali se za reformu, što virtualno, što konkretnim susretima s mentorima, no najviše ipak odrađuju sami. Ja moram doći doma ili ostati iza nastave, sjest za laptop i svih 25 učenika u razredu posebno ocijeniti, to formativno napisati, što su radili, kakvi su bili, kolike su ishode postigli, ostvarili i slične stvari. Tako da mislim da bi to moglo još malo ići u boljem smjeru. Katoličkom vjeronauku u središtu je čovjek, jer škola, osim što je obrazovna, jest i odgojna ustanova. Upravo zato je Škola za život. E sad, ovdje je primjer ostvarivanja jednog ishoda koji nije baš mjerljiv, a to je ljubav prema bližnjemu. Dakle, tijekom korizme, evo, naši vjeroučenici su se spremali, odnosno izrađivali različite rukotvorine i čestitke kako bi prodavali i na taj način pomogli potrebitima. Tako da, evo, ovo je Škola za život zapravo. Početkom polugodišta provedena je anonimna anketa koja je pokazala kako učenici prvih, petih i sedmih razreda uključeni u eksperimentalni program smatraju korisnim korištenje aplikacija i kvizova za učenje. Također smo utvrdili za roditelje da su oni zadovoljni promjenama, međutim tu postoji i određeni prostor od petog do sedmog, nekako nam je u prosjeku, najviše su zadovoljni baš roditelji prvih razreda, dok nešto manje petih i sedmih. A kod nastavnika smo, analizirajući njihove tvrdnje, vidjeli da oni su zadovoljni pojedinim aspektima u okviru eksperimentalnog programa, a u pojedinim baš i nisu, te vidimo da i tu ima prostora za napredovanje. Reforma je školstvu potrebna, a Škola za život je, baš kao što su nam danas istaknuli, pokušaj s prednostima i nedostacima. No u fokusu pozornosti provođenja reforme svakako bi trebao biti razvoj osobnosti i talenata, kao i potencijala da današnja djeca sutra budu sretni ljudi. Odjel za umjetnost i restauraciju Sveučilišta u Dubrovniku domaćin je 16. međunarodne konferencije studija konzervacije i restauracije. Riječ je o hvalevrijednom događaju na kojem sudjeluju brojne institucije. Oko 70 studenata i mentora sudjeluje na konferenciji koja je od posebnog značaja za njihov profesionalni život i obrazovanje.
Pa mi smo studiji koji u stvari podučavaju stručnjake iz različitih disciplina. Mi recimo imamo restauraciju drva, papira, metala, keramike, tekstila, a drugi studiji recimo su orijentirani na zidno slikarstvo, štafelajno slikarstvo, polikromiranu skulpturu. Tako da evo imamo vrlo različita izlaganja iz tih. Podijelili smo ih recimo u veliku grupu anorganske i organske materijale, pa po tome smo onda nekako grupe formirali unutar ova tri dana. I svi oni marljivo su radili na svojim radovima. Ja sam predstavio konzervaciju ikone Svetog Nikole, koja je u nekoliko fragmenata nađena u ateljevu i onda, mislim, postupak je prilično bio kompleksan. Jedan od mojih prvih susreta sa tim materijalom, tako da je bilo vrlo izazovno i onda smo našli se shodno da bi bilo zanimljivo da se predstavi na plakatu ove godine. Jesi ga uspio napraviti kako treba do kraja? Da, restauracija je sprovedena uspešno. Pa bitno mi je zato jer unutar moje struke od metala, ovdje tu se susrećem sa nekim arheološkim predmetima i nekim drugim stvarima na kojima još neću ni raditi, ali da je pristup totalno drugačiji, tako da bolje uvid. No da bi se jedan ovakav događaj organizirao, potrebno je uložiti puno zajedničkog rada cijele akademske zajednice. Pa evo, nas tri asistentice smo najviše radili na tome, Lucija Roce, Tanja Dujaković i ja. Bilo je zaista puno studenata, volontera, oni su jako velik posao napravili organizirajući ovaj kongres, tako da mogu reći da sam zaista jako, jako ponosna na njih. Bili su, jako su kolegijalni, pomagali su jedni drugima, stvarno bili su tu od ranog jutra do navečer, bilo je tu zaista jako puno posla. Međutim, evo, mogu reći da je stvarno, evo, za sad sve teče u najboljem redu, tako da ja im se jako puno zahvaljujem na tome. Službeni jezik konferencije je engleski i otvorena je za javnost. I to je studentska konferencija, dakle studenti izlažu svoje radove koje su pripremili uz pomoć svojih mentora, ali izlažu ono što su radili u svojim restauratorskim radionicama međunarodnog je karaktera, tako da ove godine imamo, osim naravno tri hrvatska studija, imamo goste iz Beča, Ljubljane, Beograda i Sankt Petersburga. Pa moram reći da su sjajni, da su zaista kao profesionalni izlagači, da to rade vrlo ozbiljno, da su sjajno pripremljeni i moram ih pohvaliti jer su oni i sudjelovali i u organizaciji ove naše konferencije. Dakle, uvijek to rade studenti sa asistentima i ove godine zaista to rade sa dušom i srcem. Dakle, paze na svaki moment gdje mogu pomoći, gdje bi trebalo uskočiti. Jedni drugima daju signale, zaista jedan sjajan timski rad svih godina naših studenata. Skup će trajati do 13. travnja na kampusu Sveučilišta u Dubrovniku. Stigli smo do sportskih minuta. Davore, košarkaši nisu uspjeli ući u finale prve lige. Suzi, košarkaši i dalje ostaju u prvoj ligi, ali više utakmici donosimo u nastavku. Danas je održana konferencija za medije povodom Europskog judo kupa za senjore koji se održava ovaj vikend u Gospinom polju. Ove sezone natječe se čak 274 judoka iz 26 država, što je za 118 natjecatelja više nego prošle godine. Uvodnu riječ imao je Hrvoje Lindi, glavni tajnik Hrvatskog judo saveza i sportski direktor Europske judo unije. Evo, peta edicija u redu, u nizu. Svake godine smo govorili da ćemo sljedeće godine očekujemo porast i povećanje. Evo, to se stvarno iz godine u godinu i događa. Očekujemo jedan lijep, snažan kadetski kup u Dubrovniku. Direktorica Europskog seniorskog kupa Klara Mitrović istaknula je važnost Dubrovnika kao kvalitetnog domaćina. Mi smo prepoznati kao jako dobri domaćini i spomenula bi da uvijek jako puno i sudaca dolazi i službenih osoba što više jer svi vole doći u Dubrovnik na natjecanje. Na konferenciji su bile i mlade dubrovačke džudašice Petrunjela Pavić i Iva Oberan, koje će svoje znanje pokazati ovaj vikend pred svojim navijačima. Znam se da će svi rezultati nastaviti sada u gradu i da ćemo isto i tako nakon toga isto imati dobre rezultate i da to neće stati. Pa malo je svećan trema nastupa pred domaćom publikom, iako nije sad neka prevelika trema da bi trebala utjecati na nastup.
Godina je dosta dobro počela. Prvo sam bila seniorska prvakinja Hrvatske i zatim na dva europska kupa osvojila medalju. Prvo u Cirihu na seniorskom kupu sam bila treća i zatim u Coimbri u Portugalu druga. Onda je bilo juniorsko prvenstvo Hrvatske gdje sam bila treća. I prošli vikend sam bila u Lignanu također na juniorskom europskom kupu, međutim izgubila sam u drugom kolu. Tako da evo, nadam se da će ovaj vikend biti bolji i uspješniji nego prošli. Svečano otvaranje je u subotu u 12 sati, a u nedjelju 14. travnja eliminacijske borbe počinju u 10 sati, a finalni blok 15 minuta nakon završetka eliminacija. Košarkaši Dubrovnika poraženi su u Majstorici za ulazak u finale do igravanja prve lige. Igrači trenera Željka Vreće sinoć su u Zagrebu upisali poraz od košarkaškog kluba Dubrava rezultatom 92:82 te na taj način zaključili ovu sezonu. U redovima Dubrovnika najučinkovitiji je bio Ivan Vodopija koji je postigao 32 koša. Pogledajte što su za Dubrovačku televiziju rekli Željko Vreća i Ivan Vodopija. Čestitam Dubrovačanima na zasluženoj pobjedi. Ja sam dole u Dubrovniku u najavi utakmice rekao da će pobijediti ekipa koja bude imala više energije. Svakako je Dubrova danas imala više energije od nas. Gledajući kroz cijelu utakmicu, mi jesmo imali onaj jedan bljesak. Nažalost, nismo uspjeli održati tu pozitivan rezultat. Dubrova se brzo vratila i više nismo pobijedili. Čestitao bih mojim momcima, dali su zadnji atom snage, jednostavno u ovoj priči, ovo je prenaporno, ovih 7 dana je bilo prenaporno za nas. Dubrova imala tu prednost domaćeg terena, iskoristila je čestitanje. Težak početak za nas. Onda smo se uspjeli vratiti, onda smo opet pali, onda eto, u trećoj četvrtini su domaćini nas iznenadili, pokušali smo zonom. Oni su pogodili 3-4 trice, međutim opet smo pokazali neki karakter, volju, snagu, vratili se. I onda poveli u četvrtoj četvrtini 2-3 razlike, međutim domaćini su opet jednostavno imali svoj šuterski dan u kojem su nam se iskažnjavali za svaku otvorenu tricu i mislim da su zasluženo pobjedili, bili su bolji od nas i danas i prošlu domaću i želim im čestitati i poželjeti im sreću u finalu sa Sonikom, pa ako bude bolji neka pobjeda. Sada ćemo se dobro, ćemo se odmariti. Mislim da ipak i ova sezona bila uspješna za nas, eto ostvarili smo plasman u play-off, izborili smo Majstoricu do igravanja polufinala, tako da mislim s obzirom na to koliko smo uložili u roster i koliko smo trenirali, jedna dobra sezona za nas i vidit ćemo što je u budućnosti nas. Bilo je to sve za danas, ali i ovaj tjedan. Ponovno smo zajedno u ponedjeljak u Dnevniku, ali i u novoj sportskoj emisiji Time Out, koja će svoje prvo izdanje imati u ponedjeljak od 20 sati. Lijepi pozdrav! Vrijeme do kraja tjedna, znači za vikend pred nama, bit će i dalje promjenljivo, a u velikome tjednu slijedi polako stabilizacija vremena. Detaljna vremenska prognoza u minutama pred nama. Sutra će u unutrašnjosti biti pretežno oblačno, ujutro ponegdje s maglom. Povremeno kiša u višim područjima i susnježica i snijeg, glavninom u prvom dijelu dana. Na Jadranu promjenljivo oblačno sa sunčanim razdobljima uz mogućnost za kišu i grmljavinu ponegdje na jugu. Vjetar slab i umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni i zapadni. Na Jadranu slaba i umjerena, uglavnom podno velebita, mjestimice jaka bura s olujnim udarima, a na jugu jugo i istočnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, u gorju malo niža, a na Jadranu između 7 i 12. Najviša dnevna većinom od 5 do 11, na Jadranu između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji biti pretežno oblačno uz sunčana razdoblja, a kiša je moguća na otocima i u dolini Neretve. Puhaće slab zapadnjak uz temperaturu zraka koja će iznositi 15 Celzijevih stupnjeva. U gradu će biti pretežno oblačno uz slab zapadni vjetar. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 10 do najviših dnevnih 15 Celzijevih stupnjeva. Promjenljivo i nestabilno vrijeme nastavlja se i sljedećih dana, pa će na Dubrovačkom području u nedjelju na Cvjetnicu biti promjenljivo oblačno uz malo kiše, a početak velikog tjedna donosi stabilizaciju vremenskih uvjeta i više sunca. Puhaće slab zapadnjak, a temperatura zraka kreteće se oko 17 Celzijevih stupnjeva.
U unutrašnjosti Hrvatske će biometeorološke prilike biti razmjerno nepovoljne, osobito za srčane i plućne bolesnike. Kod meteoropata je moguća glavobolja i loše raspoloženje. Razmjerno povoljno uz više sunčanog vremena bit će na većem dijelu Jadrana, gdje će meteoropati biti boljeg raspoloženja, a i kronični će se bolesnici osjećati bolje nego u unutrašnjosti. Na krajnjem jugu neugodnije. Poštovani gledatelji, od ponedjeljka 15. travnja Dubrovačka televizija kreće s cjelodnevnim emitiranjem programa uz zanimljive emisije koje volite i koje ćete tek zavoljeti. Izdvajamo Jutro u gradu, kroz koje će vas od ponedjeljka do petka od 9 do 11 uz goste, teme, javljanja uživo i naravno kontakt s vama voditi kolegica Marta Vukadin i ja. Budite uz naš program koji ćemo nastojati kreirati zajedno. A budite i sutra s nama od 20 sati uz emisiju Dubrovački tjednik koja donosi pregled najvažnijih zbivanja u tjednu za nama. Bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala lijepa na pozornosti i srdačan pozdrav.